Za kraj emisije nešto sasvim posebno, no neću vas daviti s najavom, pogledajte sami. Rijetko koji automobil je toliko poznat, rijetko koji automobil je toliko poželjan, rijetko koji automobil takav kult. Mercedes SL. Već 60 godina ovaj automobil je predmet želja od Amerike do Australije, od Europe do Azije. Jedan od najpoznatijih sportskih automobila, jedan od najpoznatijih kabrioleta na svijetu. Snaga, luksuz i najviša tehnologija uvijek su vodilje pri nastajanju svakog SL-a, tako i ovog najnovijeg, a mnogi će s pravom reći i najimpresivnijeg u posljednjih nekoliko desetljeća. SL je posudio odijelo SLS-a, postao duži, širi i agresivniji, no unatoč tome je uspio zadržati profinjenost, u velikim dozama. No nešto se osjetno promijenilo. SL više nije teška kategorija. Novi model je smršavio 140 kg. Prvenstveno zahvaljujući činjenici da je kompletna karoserija aluminijska, a neki dijelovi čak i od magnezija. Svi znaju, manje kilograma znači više zabave. Dakle, SL je postao i mnogo zabavniji. Dobro, jer upravo je nedostatak zabave i sportskog duha bio glavni argument kritičara kod posljednjih nekoliko generacija. No ipak bez prave ergele konjskih snaga pod poklopcem motora zabave ne bi bilo. Već i osnovni model SL 350 ima ponosnih 306 konja. Snažniji SL 500, 435. To je za sada to, no širenje ponude uslijedit će vrlo brzo, a i kod ovog će SL-a bez sumnje top izvedba probiti granicu od 600 konja. Da se zna tko je gazda u gradu. Mercedes se ponosi time što novi motori znatno manje troše, no to buduće kupce ovog automobila zanima otprilike koliko i lanjski snijeg. Stoga i mi preskačemo ekološke pojedinosti. U unutrašnjosti SL-a vlada apsolutni luksuz. Sve što je Mercedes do sada izmislio, dostupno je i u ovom automobilu. Ako imate viška novca, popis dodatne opreme u ruke i samo će nebo biti granica. Na primjer, krov može biti običan, može imati stakleni dio, a može biti i potpuno panoramski s funkcijom automatskog zatamnjenja pri izravnom suncu. Svjetska novost, kao i sustav front bus, jedinstven audio patent koji stvara odličan glazbeni ambijent. No mnogima će najdraži zvučni ambijent u ovom automobilu biti moćno brundanje V8 motora. Novi SL je fascinantan automobil, kult i predmet želja. A kod većine će, nažalost, sve ovo i ostati puka želja, jer osnovni model će u Hrvatskoj stajati blizu 1.000.000 kuna.